Kao što je bilo i najavljeno, općina Medulin započela je s realizacijom još jednog važnog infrastrukturnog projekta, a to je izgradnja prometnice koja će povezati dva medulinska naselja, Munidu i Katikulić. Nova buduća prometnica već je prozvana mala zaobilaznica, iako to zapravo nije, a proteže se iza dječjeg vrtića odmah na ulazu u Medulin od naselja Munida pa sve do naselja Katikulić. Te će se izgraditi prometnica, znači dužine 526 metara, širina kolnika će biti po 2 metra i 75 metara širine i obostrani nogostup širine metar i po sa svake strane. Tako da ćemo dobiti jednu novu kvalitetnu prometnicu u ovom dijelu Medulina gdje je izgrađen velik broj novih objekata i više stambenih kojim će se omogućiti znači adekvatno prometovanje iz Munide do Katikulića i na neki način ćemo gradnjom ove trase prometnice omogućiti prometno rasterećenje samog centra Medulina. To je jedan dio kompletne trase koja se ima izgraditi i koja bi trebala završiti negdje na Ližnjanskoj cesti. To će prema riječima pročelnika Peruška biti ona prava buduća zaobilaznica za čiju su realizaciju predradnje već poduzete. Što se tiče gradnje ove prometnice, u sklopu iste biti će riješena i oborinska odvodnja za koju je negdje na njenoj polovici predviđen odvojak koji će ujedno biti prometna poveznica s Medulinskim grobljem što bi dobrim dijelom trebalo rasteretiti promet kroz sam centar Medulina. Ovaj odvojak ovdje prema groblju je bitan iz razloga jer se u tom dijelu mora izgraditi i oborinska odvodnja koja počinje faktički na početku ove trase gore na vrhu prometnice i mora završiti u moru. U pripremi je ovdje i građevinska dozvola, znači procedura je pokrenuta, lokacijska je bila napravljena, parcelacija je provedena, tako da je ovaj jedna kapitalna investicija koja će uslijediti u narednom periodu, ali u svakom slučaju je esencijalna za rasterećenje opterećenja oborinskom odvodnjom u Medulinu. Dok se trasa oborinske odvodnje do mora ne izgradi kao privremeno rješenje, predviđene su upojne građevine duž dijela koji vodi do groblja. A na isto će se spojiti i oborinska te fekalna odvodnja naselja Katikulić. I jedna važna obavijest za vlasnike neizgrađenih građevinskih čestica duž buduće prometnice. Da se jave i podnesu zahtjev za priključak vode, struje i kanalizacije kako bimo sada u tijeku gradnje sve te neizgrađene građevinske čestice uspjeli spojiti, ostavili priključke, da sutra kada izasfaltiramo čitavu prometnicu, neko određeno duže vremensko razdoblje, ne bimo više istu otvarali, kopali za određene priključke. Spomenimo još da je vrijednost ove investicije 4 milijuna i 400 tisuća kuna s PDV-om. Izvođač radova je pulsko poduzeće Cesta, a radovi bi prema ugovorenom roku trebali biti dovršeni pred početak turističke sezone. Više o ovom projektu donosimo u sutrašnjem izdanju Medulinske kronike u 20 sati i 30 minuta.